pozivano prešli noci u 53. roku života umar naš viznačni kompozitor i muzičar Julijan Rama Čamo, bez ktorogo ostatnje da skeljo deceniji nje moglo zadumac muzični život Rusnacoh, je gišitski našo muzični festivali okreme Červenu ružu i ružovu zahradku, a nje muzičnu robotu u Dome kulturi Ruski kerestur bul zanjati 30 roki. Jak pozarjadovi fahovec u muziki svoje muzične znanje i iskustvo nje se prenošao na mlačih, viškoloval veljih generaciji nješkajših muzičaroh, nje ljemu ali je i u kulturno-umetnjskih društvoh po gdje žiju rusnaci. Komponoval ohromne čislo kompozicijoh ktorji bili obljubeni u narodze i šljebodno moš poves že spada do plejadi velikanov našej muziki, ktori u veljim zadluželi rusku muziku. Na jutre 25. junija na 12. odzinu u Veljkej sali Doma kulturi Ruski krestur bude otrimana komemorativna shacka, a na 14. odzin na keresturskim temetove Julijan Ramačamo bude pohovani.